Gospodine Čehok, DIP je objavio službene rezultate u ovom trenutku. Pokazuju 12 mandata SDP, 4 mandata vaša lista, 3 mandata HDZ-ova lista, po jedan vijećnik reformisti i Budimo grad. Vaš komentar ovog rezultata? Dobro, to su izbori na kojim imamo rekordnu apstinenciju političku, odnosno imamo rekordnu malu izlaznost. I očito je da su birače jedino uspjeli motivirati oni koji su trenutno vladajući, koji uvijek naravno imaju prednosti, imaju svoje poluge i instrumente da mogu svoj dio biračkog tijela dići, ali oni su dobili puno manje. Tako da, kad ukupno uzmete, mi moramo svi priznati da smo doživjeli poraz. Dakle, svi koji se bavimo politikom, jer kad u Varaždinu, koji inače ima rekordnu izlaznost u Hrvatskoj, kad u Varaždinu imate manju izlaznost nego recimo negdje u nekim malim općinama u Dalmaciji ili u Gorskom Kotaru, onda vam je to pokazatelj da su se ljudi jednostavno zasitili. Njihovi borači su očito smatrali da treba dati ljudima 4 godine vremena da se provede ono sve što se u kampanji reklo. Ja sam uvjeren da od toga neće biti ništa, ali naravno treba priznati rezultate izbora, treba čestitati onima koji su pobijedili i treba naravno konstituirati vijeće i dalje krenuti s projektima. Po meni, velim, jako je loše da smo mi došli u Varaždinu na to da nam 30% građana ide na izbor, odnosno da imamo visoku političku apstinenciju. Kako očekujete da bi gradsko vijeće sad funkcioniralo s obzirom da SDP ima apsolutnu većinu? Bili ste vrlo kritični prema radu gradskog vijeća, odnosno odnosu prema gradskom vijeću od aktualne vlasti i do sad? Pa, bit će kao i do sada, dakle, Bosilj će doći prvih 15 minuta, on zid flajša nema, onda će izaći van, ignorirati vijećnike, vjerojatno će pokušati preko koljena sve lomiti. To je volja građana, mi ćemo biti oporba kao što smo bili i do sada. Mi smo uvjereni da ova vlast neće zdržati mandat do kraja, jer oni su duboko umočeni u afere koje će tek početi izlaziti. Dakle, ti ljudi su sve što su do sad radili ili na granici zakonitosti ili nezakonito. Međutim, do sad mi to nismo mogli reći. Mi smo tek sad u kampanji otvorili neke afere koje će se tek, velim, u pravom svjetlu pokazati, poput sortirnice, podzemnih spremnika, namještana, odnosno skidanje statusa javnog dobra, poništavanje natječaja za poljoprivredno zemljište. Imate čitav niz toga. Nažalost, tu moram reći, evo, i vama novinarima, da mi jednostavno do medija nismo uspjeli doći. Mediji su prestali uopće pratiti rad gradske uprave kao nekakav korektiv, odnosno istraživački. Prenose se isključivo službene objave i to je loše za jednu demokratsku sredinu i zato imamo takvu apstinenciju. Bez obzira na ovo što ste najavili da slijedi nekakve kazne, možda i odgovornosti aktualne gradske vlasti, da li vjerujete da će ipak od rujna krenuti konačno te balade, da će ovaj natječaj biti sad provučen kroz gradsko vijeće, on će ga izglasati i da će to biti provedeno, da će bale konačno ove godine krenuti iz Varaždina i da je to konačno rješenje? Gledajte, bale, odluka gradskog vijeća je samo prvi korak. Dakle, nakon toga treba postići sve ono, zadovoljiti sve one uvjete koje inače zakon propisuje. Po meni je taj natječaj potpuno pogrešno raspisan i neke adute koje mi imamo nismo ni rekli do sada. Reći ćemo kad dođe vrijeme za to, jednostavno zato što smo smatrali da u ovakvim okolnostima vi ni ne možete artikulirati u punoj snazi ono što bismo inače mogli reći. Svaki put kad smo mi nešto rekli, oni su već poslali 5 ili 6 priopćenja na to, ali prema onome što mi znamo u ovom trenutku, taj natječaj neće na kraju proći. Što je loše, ne zato što je taj natječaj dobar, nego zbog toga što ćemo izgubiti vrijeme. Mi i dalje smatramo da se treba vratiti na onaj natječaj, odnosno na ugovor za 137 eura. Što će fond reći, što će država reći, što će reći ministarstvo, to ćemo tek vidjeti. Ali vi danas već imate recimo situaciju da se u MBO odvozi friški otpad građanima, to nitko nije rekao. Ili mi smo pokušali reći, ali to je odmah zabašureno. Prema tome, puno toga će sad isplivati na površinu. Hvala lijepo.